Poštovani gledatelji, dobro večer, dobrodošli u posebno izdanje emisije S povodom televizije Herceg Bosne. Naš gost je dr. Dragan Čović, predsjedatelj Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i predsjednik HDZ-a BiH i HNS-a Bosne i Hercegovine. Gospodine Čović, dobrodošli u našu emisiju. Hvala lijepo na poziv, bolje vas našao. Emisija bi se možda večeras bolje zvala S povodima, mnoštvo važnih događaja u ovom kratkom vremenskom razdoblju, dosta i virtualnih, znate li broj videokonferencija na kojima ste sudjelovali posljednjih 10 dana? Pa u prosjeku je ona dnevno jedna, tako da, 10 dana računamo da ih je bilo bar 10, uz ovih juče koji je bilo malo više, dosta dinamično, ja bih rekao. Jedna metodologija koju smo prihvatili vjerojatno malo prinuđeno pod ovim korona ambijentom, ali koja mislim da će se zadržati i dalje kad mi ovo stabiliziramo stanje, da treba povremeno imati taj vid komunikacije. Neke videokonferencije su bitnije, neke manje bitne. Jučerašnja u Zagrebu iznimno bitna, Zagrebački summit, usvajanje takozvane Zagrebačke deklaracije. Kako ste vi doživjeli? Preznačajni događaj. I evo, to smo komentirali danas, sam imao dvije videokonferencije, jednu sa federalnom razinom naših svih dužnosnika, jednu sa BH razinom dužnosnika, pa smo to raspravili. Kada smo dogovarali taj summit u 5. mjesecu, a to je bila ideja gospodina Plenkovića još iz 12. mjeseca u najavi, kad oni počinju svoje predsjedavanje, ona je imala jedno svoje posebno mjesto, ali nakon 2-3 mjeseca pojavom koronavirusa to se pomalo devalviralo, naravno onda su i teme bile malo drugačije unutar europskih integracija, Evropske unije uopće, njihovih problema. I bilo je uopće rasprave da li napraviti jednu takvu konferenciju. Na kraju, ja mislim da se napravilo izvrsno, bile su juče dvije, jedno je bilo organizacija Evropske pučke stranke sa manje više istim sudionicima, samo onda kao evropski pučani o istim temama, i ova druga o kojoj govorimo, gdje su donešene ključne odluke. Ja bih kazao, čak se iz tih formalnih odluka i ne vidi koliko je bitan sadržaj te konferencije bio, pa izlaganja ključnih lidera Evropske unije, kad je u pitanju ovo naše područje, Jugoistočne Evrope, Zapadni Balkan, kako će neko kazati, za nas u Bosni i Hercegovini i za Hrvate u Bosni i Hercegovini, jer iz riječi i gospodina Plenkovića i još nekih kolega na vrlo jasan način je poslata poruka i Bosni i Hercegovini, a i našoj troj naroda konstitutivnih u Bosni i Hercegovini, hrvatskom narodu, drugim riječima poruka je slana svima onih kojima su na bilo koji način participirali oko ovog rada. Zaključci su vrlo bitni. Ovo područje, ali i Bosna i Hercegovina nije ostala sa strane, što je ključna naša želja bila, ima svoje mjesto unutar evropskog procesa. Jasno je da mi moramo ključne stvari odraditi, ali smo dobili svoje mjesto unutar struktura Evropske unije i ovih financijskih aranžmana, ali i svih drugih. Nismo ostali po strani. Meni su neki čak zamjerali ili onako pod smijehom kad bi ja zahvalio se Evropskoj uniji u zadnje mjesec, dva dana, jer smo imali na desetke kontakata i tih video pojedinačnih konferencija sa svakim maltene dužnosnikom pojedinačno. O tome čak nismo previše medijski iz više razloga komentirali. Čini mi se da smo uspjeli vratiti interes u sve probleme unutar članica Evropske unije za ovo područje, i evo sama činjenica više od 3 milijarde eura koji su juče vrlo jasno stavljene na dispoziciju u ovom prostoru, potencijalni ponovno vrlo jasan kandidatski status i za Bosnu i Hercegovinu da dostignemo ove druge 4 zemlje koje su sad ispred nas, i Crnu Goru i Srbiju i Makedoniju i Albaniju. Ja vjerujem da to moramo znati iskoristiti, ne zloupotrebljavati tu dobru volju kao što to ponekad znamo uraditi, a vidjeli smo kako se to pokušalo i u zadnjih par mjeseci u korona ambijentu na taj način djelovati. Još jednom veliko hvala organizatorima, poruke presnažne, samo mi trebamo znati pravilan način iščitati ono što nam je poslato kao poruka i to iskoristiti u pravom smislu. Jeste li veći optimisti nego što ste bili jučer da će BiH dobiti taj kandidatski status? Pa dobro, ja sam tu nažalost osoba koja pokušava zadnjih 6-7 godina djelovati preoptimistično da bi neke druge potakli. Ja ću vas podsjetiti kad smo prije, evo sad 5 godina, predali zahtjev za članstvo, tada ni jedna članica Evropske unije ili skoro ni jedna na zajedničkim sastancima u predsjedništvu nije bila za to da to preda. Tada smo se spominjali, ako se sjetite, mehanizma koordinacije koji je bio prepreka, a pazite, ovih dana su pokušali da izigraju taj mehanizam koordinacije koji je nama bio tada uvjet, koji smo jedva nekako dogovorili, da bi pravili ad hoc timove grupe. Nema ad hoc timova, ima mehanizam koordinacije, evo danas on zasjedao je, donosio je ključne odluke, svi tu participiramo i mi moramo sada prije svega
kažem, prenijeti taj moj nekadašnji optimizam, današnji naravno u istoj mjeri, na sve one koji imaju odgovornost za Bosnu i Hercegovinu. Treba će nam tog optimizma i tog nekako zajedničkog djelovanja mnogo više nego do sada, nakon ovog talasa korona pritiska, ja bih rekao, i to sve što nam se dešava danas, staće za neki 15-20 dana, mi ćemo se posvetiti ključnim pitanjima, socijalnim, ekonomskim i kako osigurati što kvalitetniji život naših ljudi, a zato će trebati puno, puno više od onog što smo do sad svi skupa davali. Evo, spomenuli ste malo prije ad hoc grupu, neki su odmah vaše nesudjelovanje, odbijanje da sudjelujete u toj skupini, proglasili blokadom evropskog puta. Ne, čak što više, ja sam u zadnjih 5-6 dana više puta i na video linkovima imao i veleposlanike i francuske i njemačke, šefa gospodina Sattlera Europske unije, u direktnim kontaktima bio naš gost ovdje prije 5-6 dana u Mostaru, američkog veleposlanika, da vam tako ne nabrajam, mogu bi nabrajati, ne znam, bar 30-ak tih kontakata, gdje smo jasno stavili do znanja da ne vidimo da ovim uvjetima približavanje Vojvodinskoj uniji, doticanje kandidatskog statusa predsjedništva ima bilo kakav legitimitet, legalitet, odnosno i ustavne nadležnosti za bilo koje od 14 pitanja koja su danas jasna. Svako od 14 pitanja su isključivo nadležnost vijeća ministara i ono što trebamo danas poštivati je ustavne nadležnosti. Bilo kakva improvizacija, tu ne dolazi u obzir. Ja razumijem predstavnike međunarodnih institucija, neko se pokušao nametnuti u ime predsjedništva Bosne i Hercegovine da bi legalizirao svoju poziciju, mi smo na to jasno odgovorili. Željko Komšić je drugi bošnjački član predsjedništva, s njim nema sjedanja za stolom, europski put ćemo još snažnije zagovarati na vrlo praktičan način, to smo jučer kroz poruke, odavde sam bio uključen na ovu videokonferenciju i vrlo jasno govorio o poziciji hrvatskog naroda i Bosne i Hercegovine kad je u pitanju i europski put i uopće euroatlantske integracije. Tako da s te strane ja mislim da taj pokušaj da uz zloupotrebu funkciju da bi legalizirali svoje djelovanje nije uspio i niti će ikad uspjeti, znači mi moramo osigurati da se naš ustav poštuje, da se legitimnost u svim ustavnim kategorijama gdje treba predstaviti konstitutivnog naroda do kraja poštuje. Svi oni koji su to zlopotrebili, kao što to evo i 2018. na izborima je zlopotrebljeno od strane bošnjačke politike, ja bih vrlo jasno kazao bošnjačke politike, ne može niko donijeti dobro. To smo i tada govorili, danas govorimo o istim intenzitetu. A jedan od ključnih pojmova koji se kroz cijelu Zagrebačku deklaraciju provlači je vladavina prava. Vladavina prava. 14 uvjeta koji stoji ispred nas, pola ih se veže za vladavinu prava. Mi moramo zaživjeti prije svega pravnu državu. Kako? Središnje izborno povjerenstvo danas raspisalo lokalne izbore, a već se postavlja pitanje njihovog legitimiteta, odnosno legaliteta. Pa što se tiče ovog središnjeg izbornog povjerenstva, oni to nemaju. I mi to moramo jasnim jezikom govoriti, ne treba se tu bilo ko ljutiti. Znači, izabrati mimo zakona neke predstavnike u središnjeg izbornog povjerenstva, kao što je to urađeno protekli mjesec dana od strane zastupničkog doma sa 16 glasova, to je nedopustivo. Prvo, nije provedena procedura, a ako negdje moramo do kraja slijepo ispoštivati, to je središnjeg izbornog povjerenstva, koje bi trebalo jamčiti da ona je čin demokracija, to izbor jesu, kao neka vrhunski čin, stvarno provede se u najboljoj vjeri, tamo ne smije biti predstavnika političkih stranaka, to je kriterij, a ovdje su brutalno, znači, bez natječaja koji je raspisan u isto vrijeme bio, znači, bez poštivanja tog načela, predstavnici političkih opcija, političkih stranaka izabrani ta tijela i ako SDA misli na taj način da može imati neku vječinu koju može kasnije upravljati, ja mislim da ide krivim putem. Naravno, njihove ovlasti su jasne, oni su morali raspisati izbore, to mi nismo ni očekivali, ništa drugačije, 150 dana, takav je rok. E sad, šta će biti s tim izborima, o tome treba donositi odluku opet Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine, zakonodavna izvršna vlast na razini Bosne i Hercegovine koja se veže za izborno zakonodavstvo, da vidimo da li imamo uvjete uopće za izbore. Mi se pripremamo kada će izbori biti što se tiče HNS-a i HDZ-a i na to smo naravno spremni i sve radimo da budemo pripravni. Međutim, ovisi od puno drugih mjera. Stožeri će odlučivati ili ja bih rekao zdravstveni djelatnici će po najprije odlučivati hoće li biti tih izbora. Znači, bude li bilo kakvih ograničenja koje danas živimo, praktično i živimo, bit će teško i neke međukorake napraviti u prvih mjesec, dva dana jer rokovi su tu vrlo
kratki, precizni, šta ko mora uraditi u kom vremenu, koji je politički subjekat koji se želi prijaviti za taj izborni ciklus. Lokalni su izbori, pa je tu atmosfera malo drugačija nego za one opće. I to ćemo pratiti, to je sad dalje politika, da vidimo hoće li se stvoriti uvjeti. Meni se čini da uvjete koje danas imamo, ako bi oni potrajali duže, onda mi nećemo imati pravi uvjete da možemo na jedan transparentan, kvalitetni način provesti izbornu kampanju i same izbore. Ali kažem, s druge strane, pošto nismo tu sami, to treba zajednički dogovoriti, moramo se pripremiti kao da će izbori biti i imamo mi standardne uhodane sustave unutar Hrvatske demokratske zajednice. To smo čak dogovorili unutar HNS-a kako ćemo to raditi, da nastupimo zajedno tamo gdje god ugroženost brojem hrvatskog naroda i u Republici Srpskoj i u Bosni i Hercegovini, u cijeloj Bosni i Hercegovini, da ne izdvajam bilo koji prostor. Pa ćemo vidjeti, ali to ne smije na bilo koji način staviti ad acta način kako se došlo do pojedinih članova izbornog povjerenstva. Izbori su u 10. mjesecu, pandemija može potrajati i dotada, utječe na sve sfere našeg života, pa i na ambicije pojedinih političkih stranaka. Ide se ka unitarizaciji, koristi se ova situacija za neke unutarstranačke ciljeve koji sve idu ka unitarizaciji i federacije, ali i Bosne i Hercegovine. Pa ja sam o tome pričao zadnjih 10 godina, bar 5-6 puta, pa su neki to razumijeli, neki nisu. Neki su zamjerili, to nazivali različitim imenima. Ako neko zagovara i danas i prije 10 godina Bosnu i Hercegovini, to su predstavnici, politički predstavnici hrvatskog naroda u Bosni. Bosna i Hercegovina kao modernu evropsku državu, svi ovim načelima koji su definirani u našem današnjem ustavu. Kad bude neki novi ustavni ambijent, kad budemo dobili tu dvotrećinsku većinu, znači jedan opći konsenzus svi da trebamo nešto naprijediti i zbog evropskog puta i zbog naš sami, onda ćemo napraviti možda drugačiji ustav. Do tada imamo ustav koga se mora do kraja poštivati. Ja sam duboko uvjeren da nastojanja jednog dijela političkih opcija Bošnjaka koji žele kroz priču o građanskom, to sve skupa u biti transferirati unutarno, to je sasvim jasno, pa to i ne krije. Gospodin Izetbegović ovih dana nam poslao par poruka kroz medije, ali to radi svako 3 ili 4 mjeseca, kako je Bošnjacima teško u Bosni i Hercegovini, kako neki drugi imaju, pa se koriste različiti postoci koji naravno nisu točni, jer imamo relevantne podatke o zastupljenosti konstitutivnih naroda, ali pokušavaju različitim trikovima, kao što je ovaj sa Središnjim izbornim povjerenstvom, stvoriti preduvjete. Možda to nije bitno sad za lokalne izbore, ali ovo je priprema za neke izbore 2022. godine, upravo kroz izborna povjerenstva, kroz djelovanje u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, djelovanje stranaca, da se može napraviti neki kompromis kako bi se olakšalo ono što ne mogu kroz Ustav raditi, da se dođe do ovog građanskog koncepta, a to vam jasan koncept, pogledajte kako danas dijele, kako danas dilaju, kako stožere zamjenjuju da bi mogli praviti organizirani kriminal misleći da ga neko neće otkriti, sve manje je prostora za takvo djelovanje, tako da je moja poruka i njima, u tome ne možete uspjeti, Bosna i Hercegovina je nastala na jednom jednostavnom pitanju, jesmo li za zemlju u kojoj će jednokravno biti 3 konstitutivna naroda, Hrvati, Bošnjaci, Srbi i naravno svi građani. I to je koncept u kojem Bosna i Hercegovina treba tražiti prostor unutar Europske unije. Ja sam zagovornik europskog puta iz razloga što prije tamo se priključimo, možda ćemo ova pitanja lakše rješavati u tom paketu. A ovako dok smo izdvojeni, a sad smo ostali na kraju, pazite, ispred nas je otišla već odavno Crna Gora, Srbija, otvorila i zatvorila mnoga poglavlja, evo ovim činom presjedanja Hrvatske, Makedonija i Albanija je otvorila taj spust, znači ostali smo sami. Jednostavno što žurnije moramo razumjeti da ta igra neće proći, ja razumijem da ima onih koji ohrabruju takav pristup bošnjačke politike iz različitih razloga, jer mnoge stvari još nisu posložene u našem području istočno od nas. Ja mislim da će dinamika međunarodne zajednice biti usmjerena na Srbiju i Crnu Goru na narednih pola godine do godinu dana, sasvim izvjesno. Koliko će to primijetiti ovaj dio koronavirusa ili ne znam, neki drugi trendovi koji se apsolutno vežu za to, recesija koja će promijeniti vjerojatno odnose, interese nečije za ovo prostore, i Bosna i Hercegovina im nije imperativ. Znači, ja vjerujem, čim se riješi pitanje istočno od nas, istočno od BH granice, to je Srbija i pitanje Kosova, tema Bosna i Hercegovina će biti tema broj 1 i za Evropsku uniju, ali ne samo za Evropsku uniju. I do tada mi moramo očuvati svoj kredibilitet, očuvati naše nastojanje da su evropske integracije nezamjenjiv put za Bosnu i Hercegovinu, za naš narod i za našu politiku svakako, i da smo kao
politički narod za pregovaračkim stolom. Da taj pregovarački stol ne legaliziramo jednom drugom tehnikom kako su to pokušali prije par dana u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, što mnogi i nisu razumjeli moguće na pravi način, ali to je jedan politički trik na koji nismo naravno nasjeli. I ja se nadam, kažem, da ćemo mi svojim ponašanjem, svojom politikom spriječiti unitarizaciju i Federacije Bosne i Hercegovine, a i Bosne i Hercegovine. Ali to će biti vrlo teško. Pratite aferu respiratora, to postane modus operandi. Je li to bio konačni cilj svojevrsnog puča u federalnom kriznom stožeru? Znači, vi ste, naravno, prethodna faza je trebalo je odraditi, trebalo je skloniti. I kad smo govorili da nam ne treba onakav krizni stožer, da se ne smije mijenjati krizni stožer u neki ovaj oblik, i kad sam razgovarao sa međunarodnim predstavnicima, govorili smo o tome. Kad govorim malo prije o Središnjem izbornom povjerenstvu, kad sam razgovarao s predstavnicima OSCE-a, vrlo sam jasno naznačio. Ne možete šutiti o tome da neko grubo prekrši izborni zakon u izboru predstavnika Središnjeg izbornog povjerenstva. I po principima kako se to radi, i po kriterijima. Ne možete šutiti kada vam glavni čovjek obavještene agencije u Bosni i Hercegovini ima kupljenu diplomu i vi o tome šutite. Pazite, ne smije niko progovoriti, zato što je on glavni u obavještenom sektoru. Jer može nekome drugom nešto iznijeti prljavo. Ali pazite, zamislite državu koju znate da je neko zloupotrijebio tu svoju ovlast i vi šutite o tome. Otkud ima neko pravo? I sad se pokušalo šutiti oko tih respiratora. Pa se 5-6 dana to mislilo zamagliti. Ne može se to zamagliti. Morat će se znati da svaki organizirani kriminal, ma svako kazneno djelo, a osobito ovo što je čin organizirano kriminala, to nije uradio jedan pojedinac. To je radilo jaka velika skupina ljudi, pripremljeno. A svi smo upozoravali kad smo krenuli ovaj proces. Imao sam desetke sastanaka s predsjednicima međunarodnih institucija, zajedno smo sjedili u zadnja dva mjeseca na 3-4 adrese, govorili smo o ovome, ne smije nam se desiti netransparentnost. Ne smije nam se desiti da suspendiramo rad izvršne i zakonodavne vlasti. Zbog toga smo insistirali da parlament i federalni mora raditi jedan i drugi dom, pa ako nema uvjeta za jedan oblik rada, pripremili smo poslovnike da može biti drugi, da ne bi ovakvi stožeri radili ovo što su naumili raditi. To vrijeđa zdravu pamet. Pazite, u vrijeme kad spašavate nečije živote, da neko na ovakav način zlouporabi svoju funkciju, povjerenje. Zamislite kako gledaju ni donatori koji nam daju novac na ljude koji na taj način se ponašaju. Evo, o tome mi nećemo šutiti koliko god neko drugi pokušava sad nekim drugim afercama, ko zna kakvim, zasjeniti ovo sve. Kao što je uspio zasjeniti ove diplome, pa Središnje izborno povjerenstvo i tako dalje. Taj moć medija i tog spregnutog djelovanja vodi ih samo ka jednome. Onoj priči kako je ovo zemlja jednog naroda, kako se sve može oprostiti da bi se ostvario taj cilj, taj unutarna Bosna i Hercegovina, i može se protiv toga boriti. Budemo li svi profesionalno raditi svoj posao, svi oni koji se ne slažemo sa takvim pristupom, neće oni drugi pobijeti, uvjerujem vas ja. Spomenuli ste donatore, sudeći po zadnjim reakcijama, nisu baš svi jednako dobro došli u Bosnu i Hercegovinu. Gospodin Denis Viznić je došao u Mostar, kritizirao Hrvatsku što pomaže SKB Mostar. S druge strane, spriječen je i dolazak ruskih postrojbi da dezinficiraju jednu bolnicu u Bosni i Hercegovini. Pa evo, to vam je pristup Bosne i Hercegovine. Gospodin Denis Viznić je kroz svoje djelovanje zadnjih 4-5 godina imao više takvih avantura, ja bih kazao, doći u jednu bolnicu Mostaru, što je dobro, hvala Bogu da je došao da nešto pomogne, ali kritizirati da se pomoć daje nekome drugom, ne znajući, vjerojatno ne znajući da ta Republika Hrvatska svaku pomoć koju je davala, davala je za sve predstavnike u Bosni i Hercegovini. U mjeri u kojoj je to, naravno i za Hrvate posebno, ustavna smo briga, ako hoćete formalno, institucija Republike Hrvatske, i tu ta skrb traje i trajače. To je jučer vrlo praktično rekao gospodin Plenković na obe konferencije. To je bilo i juče, to je danas, a to će biti sutra. Skrb za Hrvate u Bosni i Hercegovini. Osigurat ćemo legitimnost predstavljena Hrvata u Bosni i Hercegovini. Osigurat ćemo jednakopravnost konstitutivnih naroda u Bosni i Hercegovini. To su njegove riječi, citiram. Na obe jučerašnje konferencije. Tako da te igre sa pokušajem da se na neki način teret prebaci negdje, pa najveća zasluga je gospodina Plenkovića što smo mi dobili 3, koliko već milijardi eura za ovo područje. Opet Bosna i Hercegovina tu ima najveći kolač. Evo, to je nešto što ne može niko zasjeniti ni svojom izjavom, a te unutarnje borbe unutar SDA i Bošnjaka danas prebacivati danas na Rusku, neko izaslanstvo koje je trebalo ovdje pomoći opet oko isti stvari, kako napraviti dezinfekciju jednog prostora bolničkog, o kojeg dogovaramo 20 dana, a poslali su ružnu poruku prijateljima iz Ruske federacije. Neko ti je želio pomoći, a ti sad to stavljaš u nekakav kontekst političkog okvira. U startu smo kazali, idemo se svim prijateljima obratiti. Kad je tek krenula koronavirus,
pa smo to radili prema istoku, prema zapadu i svakom meridijanu svijeta i dao Bog da je većina njih i reagirala. Iako svako od njih imao i svoje probleme. Kad sam razgovarao sa ministrom Lavrovom na ovu temu, on mi kaže, Dragane, pa danas toliko imamo problema jer kod njih je sa zadrškom dolazila ova epidemija, odnosno pandemija tamo. Ogromni su problemi u samoj Rusiji, ali za naše prijatelje dole nastojat ćemo da damo doprinos koliko možemo dati. Italijanima su bili dobrodošli, u BiH nisu. Pa evo to govori o nerazumu politika ili politike koja se ponekad vodi u Bosni i Hercegovini. Zdravstvena situacija se na svu sreću polako stabilizira, sve je manje zaraženih, međutim posljedice će trajati dugo, dugo, naročito ekonomske. Novac iz MMF-a je stigao u Bosnu i Hercegovinu, ali još uvijek nije raspoređen. Da, izborili smo se mi za taj novac i tu nema više problema. Šta god neko mislio, kako god neko mislio osporavati te puteve, to je definirano. Kako mi jednom rekao američki poslanik prije 5-6 dana, gospodski smo se dogovorili, dajte da to gospodski završimo do kraja, da ne bude više igara oko toga. Znači, Međunarodni monetarni fond je dao jednim svojim posebnom tranšom ta sredstva, to nije stand-by aranžman, znači stand-by ima svoju drugu dimenziju i mi smo naravno u startu insistirali da se postupci znaju. Pošto to nije išlo lako, okupili smo se opet u prostorima Europske unije u Sarajevu, gdje su bili američki veleposlanik, šef MMF-a ovdje i svi predstavnici koji su dio i ovog fiskalnog vijeća, ali mi iz politike, i nakon 3 ili 4 sata dogovorili koncept raspodjele. E, to se mora ispoštovati. Ja sam insistirao i tada i sada i uvijek ću insistirati, dok je ovako uređenje Bosne i Hercegovine, da ne dozvoljavam bilo kako politici da parcijalno odlučuje da li će nekom nešto dati ili neće dati. Tako da smo mi definirali 200 miliona za županije, one će, siguran sam, idući tjedan biti raspodijeljene po ključu za županije. Kao što smo u ovom rebalansu proračuna definirali sad 30 miliona za općine i gradove, to će biti raspodijeljeno idući tjedan. Što god ko mislio, to se više ne može zaustaviti. Međutim, naša je želja da upravo tom transparentnošću ohrabrimo i druge donatore. Evo, recite mi kako ćemo raspodijeliti sredstva koja će sutra doći po različitim konceptima iz Europske unije. Ćemo se opet nadmudrivati od Svjetske banke, Evropske banke za obnovu i razvoj, a sa svima njima pomalo pregovaramo. Znači, dovećemo mi njih u poziciju da razumiju da ovdje nema jačeg i snažnijeg, nego da se mora oko ključnih stvari brzo dogovarati, ali vrlo transparentno, konstruktivno i da to bude konsenzus svih politika koji djeluju u Bosni i Hercegovini. Opet se vraćamo pomalo na pojam centralizacije, unitarizacije. Jeste primijetili jučer još jedan pokušaj dehumanizacije ministra financija Vjekoslava Bevanda? Pa to je, Vjekoslav Bevanda je tema već zadnjih jedno mjesec dana, oko kad je tema bila Međunarodnog monetarnog fonda. Čovjek koji radi već evo čitav život, 40 godina u financijama, i ako je neko autorite danas u tom području, to je gospodin Bevanda. I naravno, kad shvate da ne mogu pored Vijeke proći sa nekim svojim paralelnim sustavima, idejama koje su neodržive u bilo kakvoj logici i znanosti, ekonomskoj ili financijskoj, onda ide se na drugi način osporavati njegove vrijednosti. On ima apsolutnu potporu i on će nastaviti i dalje, siguran sam, ovaj posao raditi na najbolji način, jer koronavirus će tražiti od nas, to je vaš početak pitanja, bio mnogo više angažiranosti nego do sada. Dao Bog, jedna velika zahvala, evo, po stoti put svim zdravstvenim djelatnicima, ipak smo mi i ovako organizirano očuvali se od pandemije sa mnogo izraženim negativnim posljedicama nego što je objektivno danas imamo. Iako mi mognemo do kraja ovog mjeseca značajan dio tih mjera na neki način malo fleksibilnije postaviti prateći evo što radi i Hrvatska i druge zemlje Europske unije, bit će još sretniji, ali posljedice će biti, vjerujte mi, za narednih nekoliko godina. E kako će jedno neuređeno društvo, država koja ima puno spornih pravnih pitanja u funkcioniranju kao pravna država što je Bosna i Hercegovina, iznijeti se s tim, to će ići teško, za to je borbe, gdje usmjeriti sredstva, kako usmjeriti pojedinu pomoć, kako tu sakriti ili prikriti ili zasjeniti sve ono što se dešavalo, mi ćemo morati se s tim izboriti i sve što činimo, činimo danas da sačuvamo radna mjesta, da socijalni ambijent u Bosni i Hercegovini i ekonomski ambijent očuvamo, da gospodarstva koja će svakako imati ogromne probleme na neki način potaknemo da upošljavaju i nove ljude da žive, i to je primarni zadatak u naredna 3-4 mjeseca ispred politike koju ja zastupam, ali ja vjerujem ispred svake normalne politike u Bosni i Hercegovini. Bližimo se kraju ove naše emisije. Jedno pitanje za vas, ne kao državnika, nego ljubitelja sporta.
Znamo da volite nogomet, HNL, Bundesliga se vraćaju krajem svibnja, nije tajna da vam je Zrinski prirastao srcu. Ako se nastavi nogometna Premier Liga BiH, mislite li da Zrinski može nadoknaditi zaostatak? Ne da može, ja sam siguran da će to uraditi. A iako se i na tom polu uveliko umješala politika, ono što sam ja insistirao, kada smo dogovarali raspodjelu i federalnu proračun, ja sam insistirao da na račun pandemije i problema koje imamo vezano za koronavirus, ne zamre sve ono drugo što danas nije baš prepoznatljivo u kulturi, u sport. Onda sam posebno založio za sport, insistirao sam i naš olimpijski odbor nam je pisao, insistirao sam da sredstva koja se daju našim klubom, osobito i malim klubovima koji danas imaju prije svega amatersko djelovanje, tisuće mladih je uključeno kod toga, ne budu potpuno zaopostavljena, odnosno da nađemo dovoljno kvalitetnih sredstava da njihov rad ohrabrimo što prije. Kad je u pitanju nogomet, ja sam sretan ako se stvore u ovom mjesecu uvjeti, kao što je to HNL već dogovorio, da i ovdje se pokrenu aktivnosti i ako uspijemo evo održati bar nekoliko kola, kako će se već to sve prilagoditi radi narednih takmičenja, veselim se da i Zrinski zasluženo dođe opet tamo gdje mu je mjesto. Neposredno nakon ove emisije u našem programu emitiramo dokumentarni film 3 dana posvećen događajima u Polugu, zaustavljanju kolone tenkova Jugoslovenske narodne armije. Jeste slučajno gledali do sada? Ja sam planirao, odnosno ja sam danas bio u Polugu, nažalost u ovom ambijentu kakav imamo, bila jedna manja skupina, imali smo potpuno drugačije zamišljeno ovo vrijeme prije 5 ili 6 mjeseci kad smo onaj tenk koji već 10 godina dogovorili da ga gore postavimo, sve je pripremljeno, ali ove godine je to organizirano dosta skromno, čim prođe ovaj ambijent nastojat ćemo u nekom vremenu koji se ne mora direktno vezati za sami današnji dan, posebno vrijeme posvetiti tom povijesnom događaju, tad je, ja bih rekao, očuvana ili temelji Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Kad te kolone nisu prošle, imali se dovoljno hrabri i odlični ljudi da pošalju vrlo jasne poruke i ja bih iz tih povijesnih dana puno toga što smo tad imali kao vrijednost nastojao ponovno zaživjeti u današnjem našem promišljenju, našeg vremena koji je ispred nas. Gospodine Čović, hvala vam na gostovanju našoj emisiji. Hvala vama i meni je bilo zadovoljstvo. Lijepi pozdrav svim našim gledateljima. Poštovani gledatelji, bilo bi to sve u ovom posebnom izdanju emisije s povodom televizije Herceg Bosne. Nadam se da vam je vrijeme uz nas brzo prošlo i da ćete i dalje ostati uz naš program. Doviđenja.